Evo, vidjeli smo u N1 studiju uživo i izjavu Mire Bulja koji je u Hrvatskom saboru osvrnuo se na aferu Milana Kujundžića kao i na opciju izlaska na sljedeće parlamentarne izbore Mosta pod kišobranom Miroslava Škore, a ne više pod svojim vlastitim brendom. Kao što sam najavio, u N1 studiju uživo pozdravljam potpredsjednika sabora Sinišu Hajdaša Dončića. Dobar dan, dobrodošli gospodine Dončić. Dobar dan i vama. Možda nego se prebacimo na ovu najvruću temu, a to je svakako pitanje Milana Kujundžića. Se osvrnimo na ovo zadnje što je rekao Miro Bulj. Kaže, nadam se da ćemo stvoriti neku opciju koja će konačno razvrgnuti tu koaliciju SDP-a i HDZ-a. Se bojite li toga, strahujete? Ne, SDP nikad nije bio u koaliciji s HDZ-om i meni je ono vrlo zanimljivo što, reći ću, neki koji se pokušavaju igrati političara cijelo vrijeme uspoređuju SDP s HDZ-om. Dakle, mi nikad nismo bili u koaliciji s HDZ-om. Imali smo, nažalost, samo dva puta mogućnost ili priliku da upravljamo hrvatskim resursima. Nikad nismo dobili drugi mandat i mislim da je to možda i naš najveći problem. Dakle, ovi rezultati koji se tiču čistih ekonomskih pokazatelja i koje se tiču nekih infrastrukturnih projekata su zapravo nasljeđe vlade Zorana Milanovića. A ja kažem, neću reći sa prijezirom, to je možda malo pregruba riječ, ali definitivno, dakle, ne mogu shvatiti zbog čega, dakle, netko pokušava sebi graditi neki svoj pod navodnicima treći put, a znate kako svi treći putevi u Hrvatskoj završavaju, imali ste i Most i Živi zid, sad će se pojaviti neko, završavaju loše. A kažem, molim da u to ne petljate SDP. Dobro, znači li to da to nije opcija, ta nekakva koalicija o kojoj se priča cijelo vrijeme, ni nakon mogućih izbora, s obzirom na to da je jasno da nitko tu neće dobiti tu većinu s kojom može formirati vladu? Polako. Izbori, onako kako sad možemo zaključiti ili možda malo iz nekakvih ovih podataka proanalizirati, osobno mislim da neće biti prije 10. 11. mjeseca. Dakle, predsjedanje EU-om, unutarstranački izbor u HDZ-u, oni su ti koji zapravo diktiraju tempo. Turistička sezona, prevelike su migracije unutar države zbog ljudi koji odlaze raditi u Dalmaciju ili Istru. Dakle, realno će biti izbor 10. 11. mjeseca. Do 10. 11. mjeseca, dakle, različite karte se mogu na različite načine promiješati. Dakle, treba biti strpljiv, treba prezentirati i provirati vlastiti program, dakle, da govorimo o programu SDP-a i vidjet ćemo kako će ti izbori završiti. Dakle, meni je apsolutno, da javno naglašavam, neprihvatljivo da SDP ide u bilo kakvu koaliciju sa strankama desnog centra. Dakle, ja to sigurno osobno kao čovjek, dakle, meni, ja to ne pristajem. Dakle, Hrvatska nije u nikakvoj ratnoj ili nekoj drugoj, da tako kažem, opasnosti. I dakle, te sve neke priče koje se lagano puštaju kroz eter da nekakve vlade nacionalnog jedinstva jednostavno padaju kod mene u vodu. Dakle, država mora imati jake lijeve stranke, jake desne stranke. Država, ponavljam, nema nikakvu priču o lažnom zajedništvu, jer zajedništvo, lažno zajedništvo, vam je zapravo put u fašizam, dakle, gdje svi misle jednako, što nije dobro za društvo. Društvo se mora natjecati idejama, rješenjima, kako neki problemčić riješiti brže, i to vam je zapravo onda jedan taj dobar parlamentarizam i pluralizam mišljenja. Dobro, vi kažete to ne prolazi kod vas, ali može proći kod većine u vašoj stranci, pa se može odlučiti. Mi smo vidjeli do sad i stranaka i ljudi koji su rekli nikada za nešto, čak se Most tamo potpisivao neke bjanko zadužnice oko toga da neće ni sa kim kod javnog bilježnika. I kako su završili? I kako su ti ljudi završili? Završili u vladi. Ok, koliko to traje? Dakle, ja kažem da je politika maraton. Dakle, ti moraš, čak i ako ti nekad dionice ne kotiraju dobro, nisi u blue chipu, dakle, ti moraš biti dosljedan svojim stavovima. Pa koji put je pretrpjeti batina? Dakle, ovo su sve, ako netko razmišlja na taj način, kratkoročno rješenje koje će upropastiti određene političke opcije. U SDP-u sigurno nitko ne razmišlja nekakve koalicije sa HDZ-om. To je, a drugo, u današnje vrijeme, dakle, kada sve ostaje zabilježeno, dakle, nismo prijavili 30-40 godina, sve ostaje zabilježeno, vi u svakom trenutku možete izvaditi izjavu bilo koje osobe u Hrvatskoj i nakon toga ga suočiti sa tom tvrdnjom koju je rekao prije, ne znam, 2, 3, 4 mjeseca. Ja ne govorim o nekim stvarima koje možeš promijeniti mišljenje, ali o ovim stvarima, dakle, koje su čvrste, koje su zadane, dakle, nema promjene mišljenja. Dobro, to je isto pitanje koliko to ljudima znači ili ne znači. Ha, onda gledajte, pa se politika mi je više manje stvar, ono, percepcije definitivno. Dakle, imaš ti neki svoj osobni integritet, a druga, dosta je stvar dojma.
Dobro. Dakle, zapravo puno je stvar dojma, čak možda i previše. S kim taj dojam namjeravate ostaviti onda na parlamentarnim izborima, odnosno u kojim blokovima, tu sam čuo teze iz vaše stranke, da je bolja opcija da idete u bloku s HSS-om, s HSU-om i sa eventualno snagom, a da ovi ostali koji se više vode lijevo, ali liberalno, idu u drugom bloku. Pa da, možda je to čak trenutno s ove perspektive, današnje perspektive i bolje. Znači da postoje dva bloka kao što je bilo na 2000-im godinama, ali je pitanje u principu konačno matematike. Mislim da isto treba malo pričekati još, vidjeti kako će se situacija i u političkim protivnicima razvijati i onda donijeti odluku na koji način zapravo izaći na izbore. Danas da razgovaramo, ja bih se složio s vama i bio bih sklon da SDP ide sam ili da ide još s možda nekom strankom na izbore, a ostali svi da ide u drugom bloku, ali za 5-6 mjeseci, naglašavam, dakle situacija se može promijeniti. Aha, vi ste da bi sami išli pa, bez HSS-a? Uz neku stranku, kažem, može to biti HSS, dakle to treba dobro proučiti i vidjeti koliko zapravo te političke stranke SDP-u donose, a koliko odnose. Koliko se remeti tu matematiku koju ste spomenuli, ova situacija sa Krešom Beljakom? Kažu pa, da će to djelomično, štetiti djelomično, SDP-u. Dakle, djelomično, možemo, mislim, ne možemo se skrivati, djelomično to šteti. Žao mi je što je Krešo Beljak zapravo ili to tweetao ili je na Facebook objavi dao. Mislim, to je nebitno u kasne noćne sate, dakle, to je ono neprimjereno i definitivno da to šteti, ali gledajte, to je stvar prije svega HSS-a. HSS to mora riješiti unutar sebe. Dakle, nije pristojno, nije higijenski da se članovi drugih političkih stranaka zapravo miješaju nekakve unutarstranačke stvari drugih političkih stranaka. To će, nadam se, riješiti ljudi u HSS. Dobro, ali ako ste vi u nekom političkom braku koji se zove predizborna koalicija, potencijalno onda morate voditi računa o tome kako ćete se to odraditi na vaš rezultat. Slažem se s vama, zato kažem, treba će tu još dobro, ne uključujući, ne isključujući bilo koje rješenje. Dakle, treba će tu još dobro promisliti, a do izbora ima vremena, što je najbolje za SDP, u koji način, kažem, taktički da izađemo na izbore. Tu se postoje različite opcije. Na ovo zadnje što se dogodilo s Beljakom, tu je neka priča da je možda SDP dao previše govoreći o tih 6 sigurnih mandata na listama, pa da sad to nikad, treba... Ne, o tome se nikad nije raspravljalo. Dakle, tih 6 je proizašlo iz one zadnje narodne koalicije. Dakle, ja ponavljam, kako će se izbori približavati, tako će se drugačije miješati špil karata. Dakle, što se tog tiče, tu treba biti oprezan i treba to polako dobro proanalizirati. Kažem, ima sve argumenta za ili protiv. Ali mislim da će SDP generalno u roku nekih par mjeseci dobiti najbolje rješenje što se tiče SDP-a. Kažem, sad govorimo o stranačkoj utakmici. Da bi mogao Beljak biti Bernardiću ono što je Bandić bio Kolinde Grabar-Kitarović. A gledajte, teško je to sad ono prosuditi. Treba u principu pustiti gospodina Beljaka da riješite prvo svoje probleme koje ima unutar svoje stranke, a nakon toga možemo mi komentirati nešto drugo. Dakle, ja sam rekao da to što on napravio neprimjereno definitivno, a on će se sam nositi s tim najbolje što zna. Ili što ne zna, da se našalim. Dobro, a vi u SDP-u se sad nosite sa pripremom za parlamentarne izbore u redu, bez obzira na one sve stvari koje su se događale? Da, ovo je izborna godina. Dakle, svatko ima neku svoju, da kažem, dionicu i pokušava tu dionicu otrčati najbolje. Tako da ne vidim i neću vidjeti nekakav problem što se tiče niti koordinatora. A isto tako... Niste očekivali da ćete biti tu uključeni? Molim? U koordinatore te. Ne, nisam. Zato jer je predsjedništvo, mi smo još uvijek suspendirani što se tiče članova predsjedništva, ali što se tiče, kažem, moje izborne jedinice, dakle, ja nemam nekih primjedbi, jer u principu osoba koja me je naslijedila na poziciji ili na funkciji ili na dužnosti župana, kako hoćemo, je zapravo koordinator, što smatram da je vrlo korektno i da je to u redu. Znači, vi ste osobno spremni odraditi posao što se da, kaže? Naravno. Dakle, ni onim trenucima kada smo imali određene unutarstranačke sukobe, dakle, nitko od nas četvorice koje smo suspendirani nije napustio SDP, za razliku od nekih, dakle, koji su bili puno manje izloženi, koji su ga napuštali. Čak da zapravo taj unutarnji, nazovimo to nekakav sukob, to nije bio vrijednosni sukob, to je možda više bio sukob, da tako kažemo, određenih osobnosti ili očekivanja, je SDP-u, to kažem, to je po mom mišljenju, donio i nešto dobro. Dakle, SDP se isfiltrirao. Dakle, oni koji nisu pripadali SDP-u, koji imaju nekakve druge vrijednosti, oni su napustili SDP. Tako da je za svako zlo ima i nešto dobro. To je po meni zapravo i najveći uspjeh. Tako da se jedan dio ljudi jednostavno odmaknuo i maknuo, izbrisao. Neki su postali žetončići, takozvani. Neki su otišli neke druge političke stranke. I to je zapravo strateški dobro za SDP. Dobro, to kažete i pod uvjetom da sad ova vlada u sjeni o kojoj se priča da postoji SDP-u i neka buduća
poslije vlada bude sastavljena od ljudi koji su samo odani, ne znam, Davoru Bernardiću, a da nema nikog od vas. Gledajte, dakle, ako do tog dođe, ali to je jako daleko, dakle, ja tu ne bi prejudicirao rješenja. Ne bih čak ni puštao iz bilo kakvih izvora, dakle, imena koji će biti potencijalni članovi vlade, prvo treba pobijediti na izborima. Treba vidjeti ko ti je koalicijski partner, onda se može razgovarati o imenima. Dakle, ako će Davor Bernardić imati priliku, dakle, da sastavi vladu, dakle, naravno, prvo treba pobijediti na izborima. Gledajte, čovjek ima, kao što su imali svi premijeri, tako ima evo, i Plenković, ima apsolutno pravo da predloži neke ljude za izvršnu vlast. Dakle, ja tu ne vidim nikakav problem. Na tim potencijalnim izborima, kao takmaca, biste radije vidjeli aktualnog premijera Plenkovića ili nekoga ko bi možda pobijedio u HDZ-u i bio? Pa teško, znači, mi je to sad dati nekakvu širu sliku zapravo što će događati u HDZ-u. Treba pričekati da vidimo kako će završiti njihovi izbori. Dakle, osobno mislim, dakle, gledajući malo i analizirajući, da Plenković tu ima i najveće šanse da pobijedi. Jer ne vjerujem da će se oni ponovo rušiti vladu. A vlada Andreja Plenkovića, to je sad slučaj sa ministrom zdravstva, dakle, Kujundžićem, je vlada koja zapravo ide iz aferu u aferu. Koliko je 5-6 ministara već smijenjeno, većina njih zbog nekretninskih afera, Kujundžić je već zapravo sa dvije noge iznad vlade, jer ova ista osoba koja mu je posuđivala novac bio je isto u nekim poslovnim odnosima sa bivšim ministrom Marićem. Dakle, što je, ono, možete 2+2 je uvijek 4. Tako da ne znam kako će zapravo Andrej Plenković dalje voditi tu vladu, jer njemu su ono generalno i ruke i noge lagano odrezane ili podrezane. Dakle, s lošim izborom kadrova, sa velikom aferom, dakle, koja je tek sad ili će u sljedećih par mjeseci imati svoju eskalaciju, to vam je Agrokor, takozvana pod navodnicima grupa Borg. Vidite što se događa u Sloveniji sa Fortanovom, to je sa Mercatorom. To ćemo još vidjeti kako će sve skupa završiti. Znači, nije ta priča završena? Ne, ta priča nije završena, ta priča tek počinje. Što se tiče pravih ekonomskih odnosa i restrukturiranja. I na kraju bojim se da ono što su ministar unutrašnjih poslova i Andrej Plenković pričali prije, ajmo se izboriti da Rusi ne dođu u kompaniju, a Rusi su ušli ovako onako u kompaniju. Dakle, to su bile priče za malu djecu i zapravo za izvlačenje novaca za različite konsultacije.